Poznata čak 5 puta ekranizirana priča možda će iznenaditi poznavatelje dosadašnjeg opusa ovog neoklasičnog baletnog hitmakera kao najmanje dramatičan od dosad upotrebljenih sižeja. Izričito sam hteo da ne napravim neku dramu gde će neko umirati, da će neko imati preljube, da će biti neki nagla seksualna situacija. Tako da to je jedan roman koji još uvijek nikad nije baletizovan. Sukob ljubavi i obveza, ponosa i predrasuda oživljava bajkovito ozračje engleske povijesti. Kao Australka odrasla sam uz romane Jane Austen koja je neizmjerno utjecala na odgoj mnogih naraštaja žena. Dramatizaciju i izbor glazbe iz pera klasičnih engleskih skladatelja uz Mujića potpisuje solist zagrebačkog baleta, inače mađarski plesač, ovdje u ulozi gospodina Binglija. Slijedili smo što je više moguće roman, ali nadahnule su nas i ekranizacije, posebice BBC-eve televizijske serije i film Joea Wrighta iz 2005. Najslavniji zagrebački baletni bračni par Gameiro ovaj put nije par na sceni. Moja uloga je Jane Bennet, ona je najstarija sestra od svih, ona je dosta sramežljiva. Ta bitka između osjećaja i karaktera koji ne smije pokazati osjećaje bila mi je najveći problem u karakterizaciji lika, u čemu mi je Leo Mujić bio od velike pomoći. HNK Zagreb kao jedno od rijetkih kazališta u svijetu koja trenutačno rade, novim baletom donosi svu ljepotu kazališne čarolije, što nam u ovo doba i najviše treba.